Dobro večer, ja sam Neda Tadić, ovo su vijesti dana. Prosvjedna šetnja građana Sarajeva ne odustaje od zahtjeva za rješavanjem problema u Zavodu Pazarić. Na Trgu Krajine u Banja Luci je organiziran prosvjedni performans, priveden jedan od organizatora. Usprkos povećanju plaća, Sindikat obrazovanja Republike Srpske nezadovoljen, traže izjednačavanje platnih koeficijenata. Poplave i klizište u Keniji, poginule 34 osobe. Građani Sarajeva okupili su se danas ispred vječne vatre kako bi pokazali da nisu odustali od zahtjeva i da traže rješenje problema u Zavodu za zbrinjavanje mentalno invalidne djece i omladine Pazarić, ali i u drugim ustanovama koje trebaju voditi brigu o ovoj djeci. Mirno su prošetali do Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine gdje su ponovno iznijeli svoje zahtjeve i poručili kako neće odustati od borbe. Uz parole i natpise "Jel vas stid? Šta biste da su vaša djeca i djeca su ukras svijeta", stotinjak građana je i ovaj put poručilo da neće odustati od svojih zahtjeva za poboljšanjem uslova i procesuiranjem odgovornih. Bili su prisutni i roditelji djece sa poteškoćama u razvoju, koji kažu da imaju mnoštvo problema i da nemaju razumijevanje nadležnih. Pa znači je grozan problem, strašno, ono je za osudu. A takav je problem u školi Vladimir Nazor, koja je škola sa djecom sa posebnim potrebama, koja postoji 50 godina i sad se priča da će se ta škola zatvoriti. Njega su izbacili. Direktor je rekao samo, pošto imaju više od 21 godinu, oni ne mogu više ići u školu. Koliko budemo istrajani, možemo doći do toga. Naravno, trebaju nam stručni ljudi koji će nam pomoći da riješimo ovu situaciju. Tako da pozivam sve sociologe, defektologe i ostale ljude koji se razumiju da nam pomognu, jer mi smo samo građani koji želimo pomoć našoj djeci. Ovo je četvrti mirni skup građana Sarajeva. Šetali su od vječne vatre sve do zgrade federalnog parlamenta, tražeći bolji tretman štićenika ovog, ali i ostalih sličnih ustanova. Mi smo ovdje zbog naše djece, mi smo to već naglasili, ukrali su nam prošlost, kradu nam sadašnjost, ne damo svoju budućnost, ne damo budućnost naše djece. Bitno je da se okupljamo, da dokažemo da nismo izgubili humanost, mada to jako često izgleda, da se okupljamo, da nastavimo dok ne dobacimo do nečeg boljeg. Prije nego što su se razišli, zatražili su i ostavke zastupnika koji su bili protiv ili suzdržani na sjednici federalnog parlamenta kada se tražilo stavljanje na dnevni red tačke o stanju u Zavodu u Pazariću. Također su poručili da će ovaj skup dobiti strukturu i vodstvo. A i građani iz Zenice okupili su se u središtu grada povodom dešavanja u Zavodu Pazarić. Održali su mirni skup simboličnog naziva 0 sati 0 minuta, ponoć, što kako kažu označava mrak u kojem se nalazi bosansko-hercegovačko društvo. Okupljeni su na transparentima poslali poruke kako su štićenici Pazarića zatočeni u vremenu, kako vaspitači prema njihovom mišljenju ne poznaju medicinske metode te kako djeca moraju biti na prvom mjestu. Smatraju da je vlast u slučaju Pazarića zakazala te da su njihove reakcije uslijedile prekasno, kada su djeca pretrpjela veliku traumu. Želimo transparentnu i jasnu istragu. Naravno da ovo nije ništa to što su oni smijenjeni. Da su imali malo savjesti, sami bi podnijeli odstavke odmah kad su fotografije objavljene. Došli smo da podržimo ovaj protest u ime sve djece Jeli i da pošaljemo snažnu poruku da bi djeca trebala da budu ispred svega i da moderno ropstvo ne smije da se dešava. I nadam se da će ovo biti, pored toga što je šamar čitavo BH javnosti i šamar ljudima u vlasti, biti poruka da se pozabave ovom aktivnošću. Aktivisti udruge građana Restart Srpska i neformalne skupine građana Pravda za Davida izveli su prosvjedni performans igračkama na Trgu Krajine u Banja Luci zbog zabrane okupljanja građana, organiziranja i potpisivanja peticija i kaznenih prijava. Iako se na trgu nisu okupili građani, policija je privela jednog od organizatora, Stefana Blagića, jer, kako su kazali, nije prijavio prosvjedni performans. Blagić je nakon saslušanja pušten na slobodu, a protiv njega će biti podneseno izvješće o prekršaju Osnovnom sudu u Banja Luci.
dešava se to da je nama zabranjeno okupljanje već mjesecima. Današnjim performansom sa igračkama, dakle protestom igračaka, htjeli smo da pokušamo da vidimo da li mogu igračke da izvrše protest. Vi ste vidjeli da čak i igračkama je zabranjeno da protestuju ovdje. Mi se solidarišamo sa svim ljudima koji se bore za bilo koji vid pravde i protiv nepravde, tako da mi bismo vrlo rado se priključili tim protestima, kao što ljudi protestuju u Zenici, Sarajevu, Tuzli, Mostaru, ostalim gradovima, ali nažalost nama to nije ovdje moguće. Upravo iz tog razloga mi smo došli na ideju da bar igračkama sa transparentima pokažemo našu solidarnost. Pripadnici Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine danas su na području Bratunca spriječili krijumčarenje 14 osoba podrijetlom iz Egipta te uhitili dvije osobe. Glasnogovornik SIPE Luka Miladinović rekao je kako su u tom prilikom privremeno oduzeta dva putnička vozila, više mobilnih telefona i drugi predmeti koji će poslužiti u daljem kaznenom postupku. Protiv osumnjičenih će nadležnom tužiteljstvu Bosne i Hercegovine biti podneseno izvješće o počinjenom kaznenom dijelu krijumčarenje ljudi. Uposlenima u sektoru obrazovanja, znanosti i kulture u Republici Srpskoj od 1. siječnja iduće godine plaće će biti povećane od 5 do 20%. Sindikalci su nezadovoljni zbog neujednačenih koeficijenata plaća i nelogičnosti u Zakonu o plaćama Republike Srpske. Najveće povećanje od 20% imaće radnici u ovom sektoru sa najnižom plaćom, a najmanje od 5% uposleni sa plaćom većom od 1800 maraka. Resorni sindikat zatražio je da bude uključen u izradu podzakonskih akata, jer zakon o plaćama, kako su istaknuli, ima mnogo nelogičnosti, koje moraju biti ispravljene, zbog čega su uputili nekoliko amandmana u Narodnu skupštinu. Očekuju da pitanje ujednačavanja koeficijenata bude riješeno u narednoj godini i poručuju kako od njega neće odustati. Plata koja je recimo bila 500 maraka, povećanjem od 20% će postati plata od 600 maraka, a plata od 550 maraka, gdje je taj izvršilac, čovjek koji radi na tim poslovima, ima puno veće odgovornosti, će dobiti 10% i to je 55 dodatnih maraka i imaće plata od 605 maraka. Ta razlika je jako mala i nefer. Vojno-sigurnosna agencija Srbije utvrdila je što je bio predmet primopredaje između ruskog obavještajca Georgija Klebana i umirovljenog dočasnika Vojske Srbije. Rekao je to načelnik Uprave za analitiku u Bezbjednosno-informativne agencije Srbije Relja Željski, ne iznoseći detalje. Potvrdio je kako ruski agent više nije u Srbiji, dok je umirovljeni dočasnik Vojske Srbije dostupan državnim organima Srbije. Iz Kremlja je ranije rečeno kako ništa neće baciti sjenku na odnose Srbije i Rusije. Sjedinjene Američke Države su priopćenjem iz State Departmenta izrazile zabrinutost zbog ruskog uplitanja u Srbiji i navele kako podupiru Beograd u istrazi špijunske afere. Predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović objavila je kako je potpuno jasno da je, kako je navela, slovenski državni aparat bio upregnut kako bi se nedopušteno utjecalo na ishod arbitraže o hrvatsko-slovenskoj granici. U reakciji na izvješće slovenskog povjerenstva, iz kojeg proizlazi kako je slovenska država prikrivala ilegalnu komunikaciju arbitražne agentice i arbitražnog suca, hrvatska predsjednica je kazala kako je Slovenija konačno priznala skandalozne radnje koje su dovele do propasti arbitraže. Snažno nevrijeme pogodilo je Grčku. Obilna kiša izazvala je poplave i klizišta. U mnogim područjima blokiran je promet. Na 6 otoka proglašeno je izvanredno stanje. Najteže su pogođeni Halkidiki i Tasos. Posebno kritična situacija je u mjestima Olimpijada i Panagija na tim otocima. Oblaste Mesinija na jugu Peloponeza zahvatile su i pijavice. Iz Grčke civilne zaštite je priopćeno kako je situacija trenutačno, iako teška, pod kontrolom. Najmanje je 34 osobe, među kojima je i 7 djece, poginulo je u poplavama i klizištima koji su pogodili zapadni dio Kenije, priopćilo je Ministarstvo unutarnjih poslova. Vlasti strahuju kako taj broj nije konačan i kako se 12 osoba vodi kao nestalo. Najteže su pogođene oblasti središnjeg i južnog pokota. Lokalne vlasti navode kako tragedija ovolikih razmjera do sada nije viđena u tom dijelu zemlje.
Feminističke skupine u Francuskoj organizirale su veliki skup kako bi skrenule pozornost javnosti na problem obiteljskog i nasilja nad ženama. Više desetaka tisuća osoba sudjelovalo je u marševima diljem Francuske kako bi ukazali na problem nasilja nad ženama i kako bi bio izvršen pritisak na vladu, dva dana uoči Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Od početka ove godine u Francuskoj je ubijeno najmanje 116 žena u obiteljskom nasilju, a najčešći vinovnici su njihovi aktualni ili bivši bračni partneri. U Francuskoj godišnje oko 213 tisuća žena prijavi neki oblik tjelesnog ili seksualnog nasilja. Jedna osoba je poginula dok je najmanje 12 ozlijeđeno u sukobima policije i prosvjednika u Bagdadu. Prilikom pokušaja suzbijanja prosvjeda policija je upotrijebila gumene metke i suzavac. Spriječila je prosvjednike da pređu most koji vodi ka takozvanoj zelenoj zoni, gdje se nalaze vladine zgrade i veleposlanstva. Dok Irak potresuje prosvjede u kojima je do sada poginulo više od 300 osoba, u tu zemlju je stigao do predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Mike Pence. On je posjetio američke trupe u zrakoplovnoj bazi El Asad, nakon čega se sastao sa premijerom Iraka Adilom Abdulom Mahdijem. I ranije smo telefonski razgovarali s premijerom o nemirima koji se posljednjih sedmica dešavaju u Iraku. Premijer me uvjeravao da rade na izbjegavanju nasilja, dao mi je garanciju da će zaštititi demonstrante koji mirno protestuju, što je dio demokratskog procesa ovdje u Iraku. Ne jenjavaju prosvjedi u Kolumbiji. Predsjednik te zemlje naredio je uvođenje policijskog sata u Bogoti samo dan nakon najvećih prosvjeda u tom gradu, na kojim je, kako se procjenjuje, bilo gotovo 250 tisuća osoba i koji su u međuvremenu eskalirali u sukob prosvjednika i policije. Od početka prosvjeda, kojima Kolumbijci negoduju zbog vladine politike ekonomskih reformi, ali i rasprostranjene korupcije, poginule su tri osobe. Osim Kolumbije, prosvjedi potresaju i druge latinoameričke države, Čile, Nikaragvu i Boliviju. Kao vrhovni komandant vojnih snaga i policije u koordinaciji sa gradonačelnikom Bogote bit će uveden policijski sat u prijestolnici. Poduzet ćemo sve potrebne mjere kada je riječ o prestupnicima koji su izazvali nemire. Oni neće proći nekažnjeno. Bolivijski senat usvojio je zakon kojim se poništava izborna pobjeda Eva Moralesa na predsjedničkim izborima u listopadu ove godine. Zakon je usvojen jednoglasno, potvrdio je senat na Twitteru. Osobama koje su služile u dva mandata, ovaj zakon zabranjuje kandidaturu, čime je praktično spriječeno da se Morales, koji je u međuvremenu pobjegao u Meksiko, ponovno kandidira. Zakon će sada morati dobiti odobrenje donjeg doma parlamenta prije nego što ga potpiše privremeni samoproglašeni predsjednik Jeanine Añez. Rezultati predsjedničkih izbora u listopadu, na kojima je ubjedljivom većinom pobjedio Morales, što je izazvalo masovne prosvjede, poništavaju se ovim zakonom. U nastavku trećeg dnevnika i ove teme. Pomor ribe u sjevernom dijelu Mostara, alarmirane nadležne službe. Iako su zvanični podaci zadovoljavajući, građani Banja Luke zabrinuti zbog kvalitete zraka. Večeras otvorena izložba fotografija Faces, fotografkinje Vanje Lisac. U jutarnjim satima na mjestu gdje se potok Sušica ulijeva u rijeku Neretvu u sjevernom dijelu Mostara pronađena je veća količina mrtve ribe. Građani koji su pronašli ribu alarmirali su sve nadležne službe, a sumnjaju kako ovo trovanje ima veze sa ispuštanjem otpadnih voda sa obližnje deponije Uborak. Inspekcija je 3 sata nakon prijave izašla na teren po uzorke, a o razlozima pomora ribe više će se znati nakon izvršenih analiza. Nadležni do tada ne žele davati službenu izjavu. Zatekli smo dosta ugrljene ribe. Jedma sam pozvao policijsku postaju PU Sjever koje smo obavijestio da ima ugrljene ribe. Obavijestili sve organe inspekciju i počeli smo izvlačiti ribu iz vode i uzeli smo uzorak vode. Ova rijeka Sušica prolazi, napravljen je jedan kanal ispod samog uborka, ispod same deponije. U tom kanalu sam ja lično bio, napravio krug da vidim, usliko nekoliko stvari, usliko
nekoliko napravljeni, nadograđeni cijevi koje se vide da su posebno na novo urađene. Prema podacima ekoakcije, zrak je i večeras u Zenici i Ilijašu vrlo nezdrav. Indeks kvalitete zraka izmjeren u 22 sata u Zenici je iznosio 282, a u Ilijašu 244. Prema posljednjim mjerenjima, indeks kvalitete zraka u Lukavcu je iznosio 186, u Tuzli 175, a u Sarajevu 100. Iako zvanična mjerenja zagađenosti zraka u Banja Luci pokazuju kako je kvaliteta zraka na zadovoljavajućoj razini, građani smatraju kako je situacija zabrinjavajuća, naročito tijekom grijne sezone. Dosta dima i smoga i ujutru kad se otvore prozori, osjeti se. Ranije je bio incel u pitanju, međutim sad nema incela, sad ima mnogo auta. Ima dana kad je loše i nepodnošljivo. Kvalitet vazduha u Banja Luci na tri lokacije mjeri Institut za građevinarstvo, a rezultati se objavljuju dan kasnije na sajtu gradske uprave. Što se tiče kvaliteta vazduha na području grada Banja Luka, na zadovoljavajućem je nivou. Prateći dnevne podatke kretanja koncentracije zagađivača sumpor dioksida, azotnih oksida, ugljen monoksida, lebdećih čestica i prizemnog ozona, dolazimo do zaključka da se početkom grejne sezone koncentracija zagađivača u vazduhu povećava. Republički hidrometeorološki zavod Republike Srpske nadležan je za monitoring kvaliteta vazduha, između ostalog i za Banja Luku, ali aparat za mjerenje godinu i po nije u funkciji. Trenutno ne radi stanica za kvalitet vazduha koja je u nadležnosti zavoda iz razloga što je u pitanju neki veliki kvar. U Banja Luci nemamo problem sa gasnom, odnosno zagađujućim materijama kao što su sumpor dioksid, azotni oksid. Dakle, nema tu nekih prekoračenja graničnih vrijednosti, izuzev čestica, i čestice se su obično povišene u zimskom periodu. U Centru za životnu sredinu ističu da je problem što zvanična mjerenja nisu u realnom vremenu, pa građani Banja Luke ne znaju u koje doba dana i na kojim lokacijama je najveće zagađenje da ne izlaze iz kuće. Početkom iduće godine će, kažu u centru, nabaviti mobilne uređaje za mjerenje štetnih čestica prašine koje nastaju sagorijevanjem fosilnih goriva da bi građane pravovremeno informisali. Najbolji senzor je naša čula, tako da mogu konstatovati da apsolutno nisam zadovoljna. Najsitnije čestice prašine koje se zavuku u naš respiratorni sistem, u naš kardiovaskularni sistem, dokazano štete oba sistema jako, tako da je to veliki problem. U Banja Luci su na dva mjesta postavljeni privatni senzori za mjerenje kvaliteta vazduha u realnom vremenu koje građani na sajtu Purple Air mogu da prate. U prosjeku su iznad 150, što je u okviru zabrinjavajućeg. Ohrabrujuće je što je Evropska investiciona banka obustavila finansiranje projekata koji se odnose na fosilna goriva, što je šansa za razvoj obnovljivih izvora energije i smanjenje zagađenosti. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini odlučila je donirati 10 hemodijaliznih aparata kliničkim centrima i zdravstvenim ustanovama u Bosni i Hercegovini. Donaciju u vrijednosti 200.000 konvertibilnih maraka Islamska zajednica realizirat će posredstvom Vakufske direkcije, a u suradnji sa dugogodišnjim partnerom, fondacijom En Nedžat iz Kuvajta. Projekt će biti proveden u dvije faze, a u prvoj će biti podijeljeno 6 hemodijaliznih aparata, i to Domu zdravlja Visoko, kantonalnoj bolnici Zenica, kantonalnoj bolnici dr. Irfan Ljubijankić u Bihaću, općoj bolnici Tešanj i Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Svjedoci smo svi u proteklim mjesecima da je u Bosni i Hercegovini bili protesti hemodijaliznih pacijenata koji su sa razlogom sigurno tražili da se poboljšaju uvjeti za njihovo liječenje, kako u samim bolnicama i centrima, tako i sa opremom. Država Kuvajt i njen narod, njene organizacije su bile prisutne i dale podršku ovakvim i sličnim projektima, i u budućnosti se nadamo da ta podrška neće izostajati kako ovdje, tako i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine.
Izložba fotografija Faces BH profesionalne fotografkinje Vanje Lisac otvorena je večeras u Centru kulture i mladih općine Centar Sarajevo. Uz očekivanu kvalitetu i prepoznatljivi senzibilitet, izložba donosi fotografije koje se u javnosti rijetko viđaju. Svi zainteresirani postavku mogu pogledati do kraja godine. Fotografkinja Vanja Lisac za ovu izložbu izabrala je 22 nekomercijalne fotografije. Na ovim fotografijama za efekte je koristila različite materijale poput brašna, šećera, plastelina, odnosno sve ono što joj je bilo dostupno. Ovo su radovi koji su nekako nastali zadnjih par godina, radovi koji sam ja radila u stvari samo za sebe, sa svojim saradnicima, onako za našu dušu, što bi rekli, iz entuzijazma, a da vam pokažemo šta se može i šminka i svjetlo i fotografija i frizura i koliko je svaki segment bitan. Fotografski senzibilitet autorice izložbe pred čijim objektivom su pozirale brojne poznate svjetske ličnosti je prepoznatljiv i upečatljiv. Izložba Faces donosi fotografije nastale u proteklih 6 godina. Ja uvijek kažem zašto nekog zovemo da izlaže ovdje. To je u stvari naša tradicija prikazivanja različitih fotografskih rukopisa. Vanja je već dugo vremena prisutna svojim radom, odnosno svojim kvalitetom rada na bosansko-hercegovačkoj, a i naravno široj sceni. Radovi Vanje Lisac do sada su objavljivani u mnogim uglednim modnim magazinima i globalno uticajnim modnim portalima kao što je magazin Vogue. Izložba će u Centru kulture i mladih općine Centar Sarajevo biti otvorena do kraja godine. Selektivna izložba radova članova Udruženja likovnih umjetnika Tuzlanskog kantona otvorena je povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Semir Osman Hođić, Tarik Babajić i Senaid Buljubašić su nagrađeni autori na ovoj izložbi. Ostali umjetnici predstavljaju se sa radovima koji ove godine nisu imali strog tematski okvir. Izabrano su 28 učesnika sa 57 radova. 8 učesnika je odbijeno zbog toga što njihove slike ne zadovoljavaju umjetničke i estetske vrijednosti. Nadam se da će sljedeći put se potruditi da prođu. Između tih 28 radova žiri je odabrao 3 učesnika na izložbi sa po 3 rada koji su nagrađeni. Nogometaši Sarajeva osvojili su izuzetno važna 3 boda u borbi za sami vrh na veoma teškom gostovanju kod Veleža u Mostaru. Bilo je 2:1, pa će Sarajlije bar do sutra biti na vrhu tabele. Gosti su poveli preko Velkovskog u 13. minuti. Na 2:0 povisio je Tatar u 59. minuti sa 11 metara i tada se činilo da je Sarajevo završilo posao na stadionu u Rođeni. Međutim, Čivić je smanjio na 2:1 samo 4 minute kasnije i unio nervozu u gostujuće redove, ali se rezultat do kraja meča nije mijenjao. I za kraj dnevnika jedna zanimljivost. U jednom od londonskih muzeja prikazana je evolucija automobila od konjskih kočija do sportskih automobila. U vremenu kada se govori o dobrim i lošim karakteristikama tradicionalnih automobila i hoće li u konačnici biti potpuno zamijenjeni električnim, cilj izložbe je pokazati kako je automobil u 20. stoljeću bio pokretačka snaga koja je ubrzala promjene. Nalazimo se na prekretnici onome šta ljudi misle o automobilima u budućnosti. Puno se raspravlja o električnim automobilima, o automobilima koji se pretvaraju u nešto što nikada nismo mogli zamisliti da se u automobilu nalazi. Šta možemo uraditi ovdje u muzeju? Pogledajmo istoriju automobila da bismo mogli bolje razumjeti kako smo došli do današnje situacije, kada imamo milijardu automobila na cestama, gdje su oni postali najvažniji objekat. I da učimo iz te istorije kako bismo donosili bolje odluke o tome šta želimo zaobići u budućnosti. Treći dnevnik je završen. Podsjećamo vas još jednom na vijesti dana. Prosvjedna šetnja građana Sarajeva ne odustaje od zahtjeva za rješavanjem problema u Zavodu Pazarić. Na Trgu Krajine u Banja Luci organiziran prosvjedni performans, priveden jedan od organizatora.
Usprkos povećanju plaća, Sindikat obrazovanja Republike Srpske nezadovoljen, traže izjednačavanje platnih koeficijenata. Poplave i klizišta u Keniji, poginule 34 osobe.